Nema ništa lipše nego kad se u Iranu popneš na najviše postolje i čuješ hrvatsku himnu. A što se priprema tiče, trenirali smo svaki dan 3 puta dnevno, naravno da je bilo naporno i još sam imao problema sa glavom jer sam ga mjesec dana prije svjetskog 2 puta izvrnula pa smo morali se i oko toga brinuti. Dobro, Mata je uključena u naš pogon vrhunskog sporta sa ostalim seniorima i ravnopravno trenira sa Mateom Jelić, Tonijem Kanajetom i sportašima koji su išli na olimpijske igre u Tokio. Tako da njoj bolje pripreme od sparinga sa vrhunskim sportašima u čujućoj konkurenciji ne postoje i Matea je već na svim jakim turnirima postala ravnopravna sportašicama koje su nastupile na olimpijskim igrama u Tokiju i bori se s njima u bod razlike, tako da je ona i u čujućima i među gluhima već na jednom visokom nivou. Posebno sam sretan što je naša Imoćanka osvojila tako visoko, odnosno prvo mjesto u svijetu. Mi ćemo biti potpora i poticaj da bi i sljedeće godine otišla na olimpijske igre u Brazil i na taj način promovirala doseg i sposobnosti osoba nagluhih i gluhih, ali prije svega promovirala našu županiju, svoj Imotski i cijelu nam Hrvatsku.